mandate od 2016. do danas je 48%. Rast plaća, primjerice, u vremenu Milanovićeve vlade 2011. do 2015. bio je 2,8%. Ponavljam, 48% rast prosječne plaće. Dakle, to vam govori o jednoj snažnoj opredjeljenosti naše vlade da podižemo gospodarski i socijalni standard, plaće, primanja općenito naših građana. To je bio cilj svih ovih poreznih reformi, rasterećenja, gospodarskog rasta, dizanje prosjeka razvoja Hrvatske sa 59% prosjeka na 73% prosjeka Europske unije. Pregovori sa našim socijalnim partnerima, prije svega sa sindikatima, oko materijalnih prava, oko kolektivnih ugovora, dodataka, koeficijenata, osnovica. Svi su oni imali jednu važnu karakteristiku, a to je trend konsenzualni dogovora o povećanju plaća. Između ostaloga, povećanje plaća je veće u odnosu na kumulativnu inflaciju u zadnjih 7 godina. Dakle, fokus je trenutno svih aktera, da govorimo o 2022. koja je bila iznimna godina, vanjska kriza, horizontalna kriza s nedefiniranim trajanjem koja je utjecala na porast inflacije. Međutim, kada gledamo to cijelo razdoblje, onda vidimo da su plaće rasle puno više nego što je bila godišnja inflacija. Kad se to sve skupo zbroji, ekonomski i socijalni standard naših građana je viši. Vi isto tako znate, o tome su govorili ministar Malenica, ministar Primorac, mi radimo na novom zakonu o plaćama koji će obuhvatiti i državne službe i javne službe. Tu savjetodavnu ulogu ima Svjetska banka koja prati rad ministarstava u tom pogledu i cilj je da se brojne, ja bih rekao, različite kategorije, razredi i strukture svedu na jedan broj objektivno primjenjivih razreda na sve. Jer danas je taj sistem, kako su godine prolazile, kako to pregovarao, dogovarao, pristajao, manje pristajao, poprilično šarolike. I naš je cilj da taj vrlo zahtjevan posao pokušamo riješiti ove godine, da se nakon toga donesu uredbe, jedna koja će se odnositi na javne, druga koja će se održati na državne službenike i zaposlenike i na taj način da dugoročno riješimo ovo pitanje. Sada u ovim okolnostima veliki broj naših partnera, bez obzira iz kojeg su oni, iz kojeg su resora, nastoji, recimo to tako, uloviti što bolje startne pozicije, da gledaju koliko je neko njima blizak, sličan, ispregovarao, dobio i tako dalje. Ministar Beroš, kao i svi ministri, evo danas je ministar Fuchs razgovarao sa sindikatima u svom resoru, ministar Malenica razgovara sa svojima, ministar Piletić je jučer pregovarao o regresu, primjerice i tako dalje. Dakle, non stop se vode ti razgovori i jako je važno da ministri maksimalno identificiraju sve teme koje su bitne, a nakon toga konačne odluke dogovaramo na razini vlade. U ovoj fazi ministar Beroš, njegovi suradnici imaju zadaću da razgovaraju sa sindikatima iz njihovog resora. Hoće li to biti do 25. obzirom da tada najavljuju štrajk? Hoće, onda razgovaraju non stop. Prošli tjedan kad su premeti manji prosvjedi, ministar Beroš nije zvao sindikati na razgovor. Pa razgovarat će, dakle, malo prije bio Beroš ovdje, pa je izvijestio svima